jel znaš kad si došla u Stančić? U Stančić. Jesi već dugo u Stančiću? Da. Dugo? A jel znaš gdje si bila prije? Na Prilu. Gdje? Da. Mali stan. Mali stan Volšić. Da. Dugo je već u Stančiću. Ne znam koliko godina. Ne, Stančić. Jel znate možda gdje je bila prije Stančića? Ne. Jel znate s koliko godina je došla u Stančić? According to the medical model of disability, which holds that the person is the problem, we need to fix the problem. It's a very medicalized approach, meaning professionals need to be involved, and people need treatment and rehabilitation. And the purpose of institutions, when they were established, was actually a rehabilitative. It was a benevolent function when the welfare state developed and the society needed to take care of those who needed care. They were sent to the institutions. And then what happened is that over time it became clear that the institutions completely failed in their mandate to rehabilitate or to habilitate or to help anyone in any way. And in fact, it became clear how incredibly damaging it is to a human being to be forced to live in a segregated, isolated setting where the regime is almost military in nature. Those people are there for absolutely no reason. Nego ja se inače mogu obući. Samo mi je problem ako, kak se kaže, da sad kažem, ako tuširanja. Inače ja se mogu umiti, obući, jedino je malo cipele problem. Znači, prilično si samostalna. Ali ja bih voljela da se mi vratim na taj stan u kojem bi ti voljela živjeti. Znači, to bi, ako kažeš da bi to bili parkovi, znači to bi bio nekakav stan u gradu. To bi bilo u gradu, da. Dobro. Šta bi bilo oko tog stana? S kim bi voljela živjeti u tom stanu? Pa s kim bi voljela živjeti? Čekaj, ja sam izabrala Marinka, ali ne znam... Marinko je tvoja simpatija, evo da nekako ne zna. Marinko je tvoja simpatija i vi često puta se nađete i razgovarate i družite, jel' tako? Da, i družimo. I sad pustili smo maštu na volju i znači ti bi najradije da ti možeš biti u tom stanu sa Marinkom. Da, ako se to može, ako ne može, onda bi voljela biti, ne bi bila sa starijima, nego ovak, kao što sam ja, sa mlađima. Aha, evo ga, da, znači voljela bi biti s mlađima u stanu, jer bi to bilo muške ili ženske osobe? Pa, ženske koje bi znale pričat. Da imaš društvo, znači. Đurđa i ne voli baš ni pričat o Stančiću i o tome, mislim, to je isto dovoljno da vidite da čovjeku tam nije bilo lijepo, ne? Da. Pa onda voli okrenut priču na nekakve bolje, veselije stvari koje je doživjela od kad je izašla. Da, to. I to je tako bilo lijepo. Mi smo imali prošle godine plesali tamo gdje su na Udrimama. Kaj, za Novu godinu? Da. Mi smo plesali i sve. Novu godinu. I tak. A sad Nova godina u novom stanu? Ne. To može biti, ako bude. Ako bude, Bude. Ja sam bila mala, bila mala.
ja nisam znala tu Stančiću i nisam tu isto koje Stančići bili lošosti kada bili bolesni. To je bolesni Stančiću, ne. I tako. Đurđa je u Stančiću, kak je rekla, od kad je bila malo dijete. Znači imala je 4 godine kad je završila u Stančiću, jer je to bilo normalno tad. I tam je provela pa dobrih 50 godina. I tako da je sad ovih posljednjih 10 godina u programu Udruge za promicanje inkluzije. I to je sigurno bila jako velika promjena, iako je postojala priprema prije nego je Đurđa došla i izašla iz Stančića u principu, ali je to nešto sasvim drugo. I Đurđa sad vam možda i nije rekla sve što bi vam mogla reći, ali družeći se s njom ove zadnje 3 godine sam čula puno različitih priča, od lošeg postupanja tamo s ljudima, od neimanja svojih vlastitih stvari. Evo sad Đurđa ima svoje stvari, jasno, koje voli i koje čuva i o kojima još uvijek dosta brine. Da li je to stvarno njeno i hoće li to neko uzeti? Da. Tako da, to jer ipak je to 50 godina jednog načina života, ovo je sad nešto sasvim drugo, ovo je sad koliko god nama izgledao normalan život, ljudima koji su živjeli dugo u Stančiću je to apstraktno, totalno. Od javnog prometa, od tramvaja, od te količine ljudi koje je vani, uopće od svijesti da sad mogu izaći, otići, da mogu se vratiti, da mogu ući bilo gdje, to je nepojmljivo. Evo, ja isto si nekad teško mogu predočiti kak to izgleda. Mi od samog početka smatramo da svi ljudi mogu i trebaju živjeti u zajednici, jer je to mjesto gdje svi živimo i gdje smo međusobno u interakciji, koja je svakako poticajna za svakog čovjeka. Naravno, ako ljudi dobe podršku, ako imaju uvjete u kojima mogu živjeti. I od samog početka se susrećemo sa stavom, nažalost, struke, a onda i drugih ljudi, da je to u redu, da osobe s intelektualnim teškoćama mogu živjeti u zajednici, ali ne svi. Oni koji su lakši, oni koji imaju veće teškoće, oni ne mogu, oni moraju biti u instituciji. Godinama već imamo želju da dokažemo i pokažemo da svako može, bez obzira na težinu oštećenja, ali obzirom da mi nemamo sredstava i naši ljudi, dakle ljudi u našem programu žive uglavnom u unajmljenim stanovima, nismo bili u mogućnosti da te stanove koji nisu naše vlasništvo adaptiramo i prilagodimo recimo potrebama čovjeka koji je u invalidskim kolicima. We basically have provided a grant to the association for the purpose of constructing an apartment that will be universally designed, which means that anybody, regardless of their physical or adaptive limitations, can live in that apartment and be included in the society. This universally designed home as a pilot in Zagreb is really for the purpose of showing, demonstrating with real people in real life in a real city in Central Eastern Europe that the community is for all people. Znaš kakve novine? Voliš listat novine? Da. Voliš? Ćemo kupiti novine? Da. Ali znaš gdje bi voljela živjeti? U crkvu. U crkvu bi voljela ići, dobro? Da. Ali znaš gdje bi voljela živjeti? Jel bi voljela živjeti u kući, u stanu? U stanu. Gdje? Da. U stanu. Stan. Glasno? U stanu. Stan. U stanu. Ajde,
Ajde ti sama probaj, ja ću sam hodati iza. Uđi, evo vidiš, gle kako ulaziš u sobu. Gle kolika ti je sad soba kad je gospon složil ormar. Ajde se sad okreni u kupaonu, viš tu unutra. Jel ideš? Samo polako. Super, gle. A? Pogle, iz kolica možeš sama, prat zube, tu lijevo, na umjevalnik. Sve, pogledaj WC kak ti je prilagođen. Da. Lijepo se uhvatiš za ovu dršku. A gle, kad buš se tuširala, nema više ni kade ni tuša. Da. Nek se tu digneš, uhvatiš se za ručku, vidiš tuš i tam se sjedneš. Tu će ti biti kupaona za Jasmina. Njega ćeš upoznat. Da. Ovo tu će biti Đurđina soba. Viš, ona bu tu imala sama sobu, a ti buš imala tam isto s Ramizom. A u ovoj sobi će ti doći taj dečko Jasmin, on ti isto u kolicima. Vidiš, i cijeli stan je rađen tako da ti i Jasmin možete u kolicima što više sami ići po njemu. Ući u sobu, u kupaonu, naš. To uzmi u ruku i onda ćeš tu, to kad bu radilo reći halo... That environment has been very simply adapted to someone who's sitting lower because they're sitting in a wheelchair, or somebody who doesn't have a full use of their hands. The doorknobs are done in a certain way so that anybody can use it. And our point is to show that once the people are living there, to the policymakers, not just in Croatia, but elsewhere, that there is no excuse for maintaining institutions, because really it's about providing the support that people need according to their individual needs. Evo, upoznajte se, došla je naša prijateljica. Otkud ono, Snježana? Ja sam inače iz Stančića, a inače imam mamu. Bravo. Kaj teško hoda. Dobro je, bit će bolje mami sigurno. Evo vidiš, Snježana, ti si sad u radnom centru gdje tvoji prijatelji svaki dan dolaze, rade, šivaju, vezu, ono što tko može i što tko želi prije svega, jel? Da. Evo, ja sam Tihomir. Bravo, Ti si bravo. Tihomir? Ajde, Nerica. Lidija Simić. Pa Lidija, ti ne znaš iz Stančića. Da, Lidija ti poznaš, jel? Nera, drago mi. Neno, ajmo. Ajde, vi ste svi prijatelji, svi smo mi tu prijatelji, pa ćemo se lijepo upoznati. Drago mi je. Bravo. Ivana. Drago mi je. Nikoga te nije pitala, ti hoćeš živjeti u domu ili doma. Tebe su samo smjestili, nisu tebe pitali. Da li ti hoćeš živjeti doma ili u Stančiću? I to ti je ljepše, veliš. Da, tu mi je ljepše i izvukao sam se iz zajednice van. Reci, da li se dovoljno vidiš s mamom? S mamom se vidim kad mi ona dođe, a inače se baš vidim kad mi dođe ovako za rođendan i tako. Je ti to dovoljno? I za roditelje. Je ti to dovoljno? Je, to je čisto dovoljno. Ali ja bih voljela da mi mama stalno dođe, ali pošto je kak je
ali to su malo, kak bi rekla, Malo rijeđe. Malo rijeđe. Ali bi voljela da je češće. Voljela bi da je češće. Znači sad su rijeđi ti susreti. Ona je bila tako vesela, ona veli meni, mama, nemoj biti ljuta na mene, nemoj biti ljuta na mene, ali ja sam odlučila i ja idem, meni je već ovdje ovoga dosta, ja više ne mogu, nemam živaca, tako bi je govorila preko telefona, rekao, dobro Snježana, čekaj, moramo vidjeti prvo, moram pogledati. Eto. Predivno. Tako da može. Prekrasno. Joj, hvala Bogu. Tako sam bi si ja poželio. Đurđe, te veseli kaj dolazi Snježana? Ajde reci, Đurđica, jel te veseli što dolazi Snježana? Da, je, dobro je ona je meni prijateljica. Da. Ona je meni volila pričati sve. Je. Mi smo pitali s kim će živjeti i s kim želi živjeti, ali to je apstrakcija. Znači, Đurđa je rekla da se sjeća Snježane i da želi da Snježana živi s njom. Snježana je rekla da želi živjeti. Ali sad kad će oni živjeti zajedno 24 sata na dan, vidjet ćemo da li je taj izbor bio dobar ili nije bio dobar. Snježana će krenuti u radni centar, upoznat će druge ljude, možda će se s vremenom zbližiti s nekim s kim će htjeti onda živjeti i mi ćemo to omogućiti. Evo ja samo sekundu. Ma evo kaj druži. Opa, Ramiza, to. Kaj se? Imam tu broj! Kaj je Ramiza? To su najbolji, to su normalni. Da, super su. I znači, mama je zadovoljna, a ja sam u prvom redu mislila da neće biti zadovoljna, a ipak je shvatila neki stvari. Je, i rekla je da ti to želiš i da je to njoj najvažnije. Bila ti je mama. Đurđa i Jasmin je u sobi, ovo ona je... A gdje je Jasmin? A Jasmin je u sobi, on se malo... srami. Daj mi neki malo misli nekog pomoći. Možeš i samo, odeš. A čeku moram... Sam polako, ajde uzmi si meso. Tako je. Što ti vrtiš tu? Dobro je, sam polako. Prako. Nego kaj? Riže, tu ti je žlica. To je Nataša. Niš se ne, sam polako. Samo prako. Evo vidiš. I šta kažeš na ove dvije gospođe što su došle? Još ništa. Morate se prvo malo upoznati. Da. A zašto nisi u dnevnom boravku? A bil si tu sa Hudom, ha? Da, sad ćemo mi ići u dnevni boravak. Može? Može. Idemo Ramiza prek ceste. Ajmo vidit lijevo, desno. Nigdje nikog, idemo. Opa! Viš Ramiza kak nam lišće šušti, a? I vidiš tam srne. Pogle. Viš kak tu usred grada srne, a pa nije to čudno. To ti jedan sused tu drži. Srne ti inače u šumi žive.
Vidiš moj stan? Jesam jo, sretan ti rođendan, dušo. Si mi dobro? Jesam. Sretna si? Da, sretna sam. Dobro, hvala Bogu da si sretna i mi smo sretni isto. Ovdje je Robica. Robica, dobro je, fino. Da, ovdje je Robica, a tu su ove osobne stvari. Kao četki, mislim, za pranje i ovo je za englezu. Dobro. Eto vidiš I kako to su tu sad ručnik. imaš. A tamo nisi imala nikakvog ormarića, kad smo go donesli, ništa si nisi mogla pospremiti, ja? Evo, sad imam ormarić, stan i spanje. Ja sam mislila danas svojim frendicama, kad budem pisala, moram im čestitat Novu godinu. I neću biti zaključana, moći ću van. Ja sam se s Boškom dogovorila. Tako je. A kako to svakome ti govoriš, kako? Ja sam se sa Svetom Gospelom Borkom dogovorila. Tako je. Da. Ići ću raditi. Nemaš brige, viš šta? Prvih par dana je bilo puno uzbuđenja, puno ljudi je došlo, vidjelo, htjelo vidjeti stan, posjetiti njih i tako. Ja ipak mislim da će njima trebati izvjesno vrijeme da oni sažive kao zajednica, da oni uspostave nekakve odnose. I tu se može desiti da netko neće biti zadovoljan i neće i reći u datom trenutku da ne želi živjeti u tom stanu ili ne želi živjeti s tim i s tim ili da mu se asistentica ta i ta ne sviđa. I ja mislim da je to jako pozitivno. Dakle, kad krenu zapravo s njihove strane zahtjevi, kad krenu pritužbe, onda mi znamo da se oni tu osjećaju kao kod kuće. Ako oni govore stalno dobro mi je, krasno mi je, sve je u redu, sve je dobro, onda mi znamo da nešto nije baš dobro i da moramo čekati i gledati kad će doći taj trenutak da će osoba ipak reći ne, meni tu nije dobro, ja ne želim živjeti tu ili ne želim živjeti s tom i tom osobom, jel se ne slažemo. I zato mislim da ovakvi programi moraju biti vrlo fleksibilni i moraju omogućiti ljudima da se sele iz stana u stan, da mijenjaju sustanare. Idemo. Niš se ne boj, sam polako. Evo nas. I idemo dole. O, bravo. Ajde, super, vidiš. Ne boj se, izravnaj se. 1, 2. Super, 3, 4. Viš kak ideš, ko velik. 5, 6, 7, 8. Još, nemoj se puštat. 2. Sad se tu ulovi rukom. Ne boj se. Držim te. Ulovi se, ja idem po kolica. Jel možeš stajati? Mogu. Ajde, malo gledaj van. Viš kak je lijepo. Sanjana je. Mislila da je bolesna. Snježka, sam se uzmi žličicu.
su tu kod sudopere. Gdje? Evo, viš tu. Malo se približiš. Evo, i staviš si fino. Malo ću staviti. Ma sam si ti stavio. Koliko voliš. Evo, nego kaj. Idemo mi onda, a? Idemo. Na kavicu. Nego kaj. Viš kak je sunce, a prvi mjesec. Josipe, ponela sam. Kaj? Evo ga, kako se zove, Miza uopće neće, ona stalno nekakvu bebu i uopće neće ležati na stranu, nego hoće ležati na leđu. Meni je najljepši s Bobom, svo. Kaj sa Đukom, a? Da, meni je najljepši s njom. I baš mi je drago kaj je. Dobro. Ja bih htjela da ona ide s menom u radion. Ha, Snježana, čuj. I onda je to bio a još onda i ovaj kak se zove Remiza, kak je njoj uopće prežime, ne znam nije. Remiza. Ti si nabrijana, vidim ja na sveta. A? Jes. Ma ne, pa nije to, pa vi ste kaj? Pa samo jedino nisam na Đurđu, nju znam. Pa nju znaš ti od prije, ali čekaj, ti i Đurđa se znate iz Stančića. Da. A daj reci, je li Đurđa tamo u Stančiću isto ovak kuhala ko tu i... Je. A kaj je kuhala? A isto tako, kavu i sve živo. I ručkove i to? I bila i tamo gdje je bila. Kak se ono... Mali dom? Ne, tamo gdje je Šimićka i ovi ostali. Aha, ti misliš ovo tu gdje je bila kod nas u Savskoj, u stanu? Da. Buma je jedan dan išli posjetiti. Ili bi htjela ići posjetiti Simiću? Bi. I znači od ponedjeljka ti startaš u kreativnu? Radion. To je srijedom i četvrtkom, a u ponedjeljak ćeš ići tu udrugu za samozastupanje, a? Da, ali ja želim ići s tobom i gotovo. Dobro. To sam rekla. To bomo dogovorili, važi. Da, važi. Ali ti mi onda... Ja ću biti s tobom prvi put, važi, da se ti tamo upoznaš s ljudima i sve, a onda kasnije Ksenija te dofura s kolicima i ti sama. Okej. Okej. Ma buš vidjela, da jesi probala kavu, jel fina? Nis. Sad.